Turizam i mediji su tesno vezane delatnosti. Tim povodom 12 učenika prvog razreda srednje ekonomske škole smjera turistički tehničar u okviru prakse u turističkoj organizaciji Stara Pazova posjetom lokalnom mediju upoznala se sa funkcionisanjem radija i televizije, a i poboljšala je svoju medijsku pismenost. Dovela nas je iz turističke organizacije Stara Pazova da vidimo kako se ovdje radi, kakva je režija, kako se sve montira, i pričali smo o tome šta je važno za vest i tako. Koliko će vama biti značajno ovo danas? Pa bit će veoma značajno zato što ono povezano. Povezano je to sa turizmom. Došli smo da vidimo kako funkcioniše radio, televizija, pošto je direktor rekla da su turizam i to što smo vidjeli dosta povezani. I vidjeli smo studio. Zbog sve veće potrebe za turističkim radnicima prošle godine u septembru u srednjoj školi otvorena su dva nova smjera, i to za turističkog tehničara i kuvara. Oba smjera funkcionišu u teznoj saradnji sa turističkom organizacijom Stara Pazova. Turizam i mediji imaju neraskidive veze, tako da oni jesu mali, pričali smo im čiste osnove, ali za početak da im predstavimo kako izgleda montaža, kako izgleda televizija, kako se emituje, zašto je ona značajna, isto tako i radio. A imali su prilike da se okušaju i ispred kamera, jer kao budući poziv turističkog radnika ili poslanika, prosto mediji su jako važni za prenošenje informacija. Mediji imaju značajnu ulogu za razvoj turizma, jer ukoliko nema promocije i nastupa u medijima i najavljivanja važnih događaja, manifestacije destinacije kao da i ne postoje.